Dobar dan, draga djeco, pred vama je jedna kratka video lekcija iz hrvatskog jezika. Danas ćemo govoriti o tome kako odrediti glagolski oblik. Dakle, ono čime ćemo se baviti jest uvježbavanje određivanja glagolskog oblika na primjerima rečenica. Prije svega, osnovni pojam nam je sprezanje ili konjugacija za kojeg smo rekli da je promjena glagola po glagolskim osobama. S kojim smo se mi to sve glagolskim oblicima susreli? Dakle, glagoli su riječi koje izriču radnju, stanje i zbivanje. Možemo ih podijeliti na oblike, načine, pridjeve i neodređeni glagolski oblik. Prvi glagolski oblik koji smo učili je present. To je jednostavni glagolski oblik koji odgovara na pitanje što ja radim sada. Dakle, prezentom izričemo sadašnjost i tvorimo ga dodavanjem nastavaka na osnovu. Potom smo učili perfekt. Perfekt je složeni glagolski oblik za izricanje prošlosti. Tvorimo ga od nenaglašenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Učili smo aorist i imperfekt. To su dva slična jednostavna glagolska oblika za izricanje prošlosti, no razlika je u tome što aorist tvorimo od svršenih glagola, a imperfekt od nesvršenih glagola. Također dodajemo nastavke na osnovu. Potom smo učili pluskvamperfekt, to je glagolski oblik za izricanje pretprošle radnje koji možemo tvoriti dvama načinima. Prvi način je imperfekt pomoćnog glagola biti i glagolski pridjev radni ili perfekt pomoćnog glagola biti i glagolski pridjev radni. Dakle, pluskvamperfekt je također složeni glagolski oblik koji ovisno o načinu koji odaberemo za njegovu tvorbu može imati 2 ili 3 glagolske sastavnice. Učili smo futur prvi i futur drugi, to su glagolski oblici za izricanje budućnosti, također složeni glagolski oblici. Futur prvi tvorimo nenaglašenim prezentom pomoćnog glagola htjeti i infinitivom, a futur drugi svršenim prezentom pomoćnog glagola biti i glagolskim pridjevom radni. Dakle, glagolski oblici služe za izricanje glagolskog vremena, a to može biti sadašnjost, prošlost i budućnost. Potom smo učili glagolske načine koji izriču odnos govornika prema radnji. Prvi glagolski način je imperativ, to je zapovjedni glagolski način, te kondicional prvi i kondicional drugi, to je pogodbeni glagolski način. Kondicional prvi tvorimo od aorista pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog, a kondicional drugi od kondicionala prvog i glagolskog pridjeva radnog. Sad, glagolski pridjevi mogu biti radni i trpni. Glagolski pridjev radni nam je često glagolska sastavnica koja služi za tvorbu drugih glagolskih oblika, a prepoznat ćemo ga po nastavcima o, la, lo, li, le i la. Jednako tako tu je i neodređeni glagolski oblik infinitiv kojeg prepoznajemo po nastavcima ti ili či. To je polazni glagolski oblik za koji smo rekli da je ime svakoga glagola. No kako mi to određujemo u glagolski oblik? Prvo, pročitamo cijelu rečenicu. Znači, nikada nećemo samo tražiti po rečenici gdje se nalazi glagol, već ćemo pročitati cijelu rečenicu i radnja, odnosno glagol će nam se pojaviti po smislu. Znači, mi rečenicu možemo pročitati koliko god puta je nama potrebno. Potom moramo pronaći glagole u rečenici i jako dobro paziti je li glagolski oblik jednostavan ili složen. Dakle, da bismo poznavali, odnosno mogli prepoznati glagol u rečenici, mi moramo naučiti ono što smo prethodno vidjeli, koji to sve glagolski oblici postoje i od čega se tvore. Dakle, jesu li jednostavni, imaju li samo jednu riječ, pa tu moramo znati nastavke koje dodajemo na osnovu, ili su složeni, pa moramo poznavati glagolske sastavnice. I potom, ako po smislu rečenice ne možemo sa sigurnošću odrediti o kojoj se osobi radi, sprežemo glagol po osobama dok ne dođemo do odgovarajućeg oblika, odnosno onog oblika glagola koji nam je u rečenici. Ovdje je dobro ponoviti, dakle glagolima određujemo gramatička obilježja, a to su glagolska osoba, glagolski broj i glagolsko vrijeme, odnosno glagolski oblik. Pa promotrite sljedeću rečenicu. Jučer sam šetala ulicom i naiđoh na njega. Kako razmišljam? Prvo pročitam cijelu rečenicu što smo upravo učinili. Ako još uvijek ne mogu uočiti radnju, je li se ta radnja dogodila u sadašnjosti, prošlosti ili budućnosti, pročitat ću je još nekoliko puta. Dakle, jučer sam šetala ulicom i naiđoh na njega.
U ovoj rečenici nam prilog jučer pomaže da odredimo radi li se o sadašnjosti, prošlosti i budućnosti. Kako dalje razmišljam? Uočim glagole i pazim je li glagolski oblik jednostavan ili složen. Dakle, ponovo čitam rečenicu. Jučer sam šetala ulicom i naiđoh na njega. Jučer sam šetala. Vidim da je prvi glagol sam šetala. Što se meni dogodilo dok sam ja šetala? Naiđoh na njega. Dakle, u ovoj rečenici imamo dva glagola. Što dalje činim? Moram prepoznati glagolski oblik. Prvi glagol koji sam podcrtala je sam šetala. Dakle, ja odmah vidim da mi ovaj glagol ima dvije riječi, što znači da je glagolski oblik složen, da ima neke glagolske sastavnice. I sad ja moram odrediti što je koja sastavnica. Krećemo od one prve ili možete krenuti od one koja vam je lakša. Dakle, sam. Što bi to bilo sam? Sam si je, smo, ste, su. Nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti. Sad ovo šetala, gledam glagol i razmišljam, ima nastavak la, la, o, la, lo, li, le, la, znam da je to glagolski pridjev radni. Upravo sam odredila dvije sastavnice, dakle nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti i glagolski pridjev radni jest perfekt. Dakle, tim sastavnicama tvori se složeni glagolski oblik za izricanje prošlosti, a to je perfekt. Sad, ovdje vidim drugi glagol, naiđoh. Rekli smo da kada vidimo nastavak aše, ahu, da razmišljamo radi li se o aoristu ili imperfektu. Dakle, to su oni glagolski oblici koji su nam malo čudni, koji su drugačiji, koji su stilski obilježeni, znači često se koriste u pjesmama, pripovjetkama i romanima da bi se stvorio taj neki duh prošlosti, a najbolji primjer su vam priče iz davnine Ivane Brlić-Možuranić. No kako ću ja znati je li to aorist ili imperfekt? Stavit ću glagol u infinitiv, on mi glasi naići, mogu li ja dugo naići? Ne mogu. Dakle, ja mogu naići na nekoga samo jednom i ja znam da je to svršeni glagol. Svršenim glagolima, dodavanjem nastavaka h, ništa, ništa, smo, ste, še ili osmo, oste, oše, tvori se aorist. Što sam ja sad učinila? Prepoznala sam glagole, prepoznala sam glagolske oblike, no meni još uvijek nedostaju druga dva gramatička obilježja, a to su osoba i broj. Postavit ću si pitanje, tko je šetao ulicom jučer? Ja sam šetala ulicom, dakle ja sam prva osoba jednine, a znam da mi je glagolski oblik perfekt. Opet si postavljam pitanje, tko naiđe na njega? Ako sam ja šetala ulicom, ja naiđoh na njega i to je prva osoba jednine aorist, a aorist u prvoj osobi jednine ima nastavke ili ili h. Ako mi je ovako teško odrediti glagolsku osobu, ja znam koji je glagolski oblik, sprezat ću glagol dok ne dođem do odgovarajućeg oblika. Dakle, glagol mi je šetati u prošlosti, ja sam šetala, ti si šetala, on, ona, ono je šetala, mi smo šetali, vi ste šetali i oni su šetali. Meni odmah prvi oblik, sam šetala, odgovara, dakle znam da je to prva osoba jednine perfekt. Ista stvar je i s aoristom. Ja naiđoh, ti naiđe, on naiđe, mi naiđo smo, vi naiđo ste, oni naiđoše, opet mi odgovara prvi oblik, to je naiđoh, znam da je to prva osoba jednine aorist. Dakle, da bismo mogli sprezati glagole, mi jednostavno moramo ponavljati i ponoviti i usvojiti na koji način nastaje koji glagolski oblik. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Rado bih šetala ulicom da naiđem na njega. Rečenica nam je ista kao prethodna, dakle učinili smo prvi korak razmišljanja, pročitali smo cijelu rečenicu. Ona jest ista na prvi pogled, ali se razlikuju glagolski oblici. Uočim glagole i pazim je li glagolski oblik jednostavan ili složen. Dakle, rado bih šetala ulicom da naiđem na njega. Rado, što bih ja to rado? Rado bih šetala. Dakle, moj prvi glagol je bih šetala, a drugi glagol mi je naiđem. Dakle, drugi korak u razmišljanju sam riješila. Moram prepoznati glagolski oblik. Ponovno gledam prvi glagol i vidim da mi piše bih šetala. Imam dvije glagolske sastavnice, znači sad moram razmišljati što je ovo bih, a što je šetala. Bih. Ja bih, ti bi, on bi, mi bismo, vi biste, oni bi. Znam da je to aorist pomoćnog glagola biti.
šetala, šetala, la, ola, lolile, la, glagolski pridjev radni. A već smo učili da aoricom pomoćnog glagola biti i glagolskom pridjevom radnim, kada želimo istaknuti nekakvu mogućnost ili želju, tvorimo kondicional prvi, dakle pogodbeni glagolski naziv. Naiđem, kad naiđem sada, znači znam da je to prezent, jednostavan glagolski oblik. Moram si postaviti pitanje kako bih odredila ostala gramatička obilježja. Tko bi to rado šetao ulicom? Ja bih rado šetala ulicom, dakle to mi je prva osoba jednine kondicional prvi. Tko kada bi šetao ulicom bi želio naići na njega, dakle tko naiđe na njega? Ja naiđem, dakle prva osoba jednine prezent. Ponovno, sprežem glagol dok ne dođem do odgovarajućeg oblika ako nisam sigurna jesam li točno odredila glagolsku osobu. U ovom slučaju jest to prva osoba jednine, no naravno to neće uvijek biti tako. Kako glasi kondicional prvi po svim glagolskim osobama? Ja bih šetala, ti bi šetala, ona bi šetala, mi bismo šetale, vi biste šetale i one bi šetale. A prezent, ja naiđem, ti naiđeš, on naiđe, mi naiđemo, vi naiđete i oni naiđu. I ja tada znam da se ovdje radi o kondicionalu prvom i o prezentu. Dakle, da ponovimo još jednom kako određujemo glagolski oblik. Uvijek čitamo rečenicu u cijelosti, moramo paziti da ne rastavljamo glagole na pojedinačne sastavnice jer ćemo tada pogriješiti u određivanju. Glagolski pridjev radni vrlo rijetko stoji sam jedino kada se radi o krnjemu perfektu. Moramo pronaći glagole u rečenici, paziti je li glagolski oblik jednostavan ili složen i potom sprezati glagole po osobama dok ne dođemo do odgovarajućeg oblika. Dakle, prošli smo cijeli taj svijet glagolskih oblika, načina glagolskih pridjeva i infinitiva i poznajemo sve što je bitno znati o glagolima. Ono što je jako važno je imati neki kontinuitet u vježbi, ponavljati si od čega se sastoje koji glagolski oblici, koje su glagolske sastavnice, gdje su nastavci i uvijek čitati rečenicu u cijelosti da bismo lakše pronašli radnju, odnosno glagol. I ovime smo došli do kraja ove kratke video lekcije koja će vam, vjerujem, olakšati rad na zadacima koje ste dobili. Do sljedeće video lekcije pozdravlja vas učiteljica Jelena, budite vrijedni i doviđenja.